Vidjeli smo ranije, počeli su upisi u srednje škole, a u Osijeku učenici mogu upisati gimnaziju u kojoj imaju osobne edukatore, ocjenjuju nastavnike, a mogu naučiti i kuhati, šiti, pa čak i glačati. U ovoj privatnoj srednjoj školi kažu da žele biti jedna od 10 najboljih gimnazija u Hrvatskoj. Dobra strana dana i Bojan Uranjek. Na prvi pogled rijetki bi pogodili da je ovo učionica u jednoj gimnaziji, no ovdje je osim učenja važna i priprema za život. Imaju domaćinstvo na kojem su peglanje i kuhanje samo neke od poželjnih vještina. Od kuhanja do pravljenja torti, do obuke pasa, pa do bontona i tako dalje. I stvarno je korisno i osim što u ovoj školi stičemo izvrsno znanje, stičemo neke kvalitete koje će nam kasnije treba za život. Svjesni su i oni sami da će im sve ove aktivnosti koje radimo biti od velike koristi danas sutra kada napuste svoje domove, odu studirati i kada budu zapravo morali sami raditi to sve. Sad je lako dok su mama i tate kod kuće. Gdje se zadaci rješavaju uz glazbu, a predavanje matematike, fizike i informatike se snimaju kako bi učenicima bila dostupna i kod kuće. Ako nekad zapnemo u zadaći, si možemo otići na video i vidjeti kako se rješava taj zadatak, što stvarno nekad pomaže i uštedi puno vremena. Stvarno mi je lijepo i mislim da nisam mogla bolje odabrati. Evo, i učenici kao prijatelji i kolege su mi stvarno sjeli, a i nastavnici i njihov pristup prema nama. Kako bi proces učenja bio što kvalitetniji i ocjenjivanje u ovoj školi obostrano. Ne samo da oni nama daju ocjene za naš rad, već i mi ocjenjujemo njihov rad i trud, zalaganje na satu, kako se odnose prema nama, kakva im je nastava, kako se trude izvan učionice. Na ovaj način obrazovni proces postaje sve bolji, pa su zadovoljni i nastavnici i učenici. A učenici su stvarno zadovoljni, evo baš osjeti među njima, znači da osjeti se da dobiju puno znanja, da je ovo stvarno jaka gimnazija, a istovremeno da imaju onaj osjećaj, ej, meni ovo ide, a to je ključno. Za vrijeme nastave mobiteli su na posebnom mjestu, a u školi nastoje da učenici svoje slobodno vrijeme što više provode u sportskim aktivnostima i međusobnom druženju. Cilj nam je da ovo bude njima prekrasan period života u kojem je bilo puno druženja, ali gdje su puno naučili, gdje su se naučili odnositi jedni prema drugima i pripremili se zapravo za fakultet i za život koji dolazi. Godišnja školarina je 4300 eura, a škola svake godine osigura 11 stipendija za učenike slabijeg imovinskog stanja. No najvažnije kažu da su to iznimni učenici koji moraju proći bodovni prag, testiranje i razgovor, kako bi škola utvrdila da su to učenici za nju, a roditelji i učenici da je to prava škola za njih.